Evo, nalazimo se u drop-in centru Udruge Tera. Ovo je dnevni boravak za ovisnike i danas imamo kondom parti povodom Međunarodnog svjetskog dana AIDS-a. U ovom programu se od 3. mjeseca 2001. znači već 17 godina, provodi program smanjenja štete. Cilj tog programa je da se dijele čisti pribor, znači igle, šprice, kondomi, destilirana voda, intravenoznim ovisnicima kako bi se suzbilo širenje zaraznih bolesti. Danas je svjetski dan HIV-a i ovdje smo, na partiju ćemo malo se zabaviti, malo ćemo još jednom ponoviti i govoriti o problemima HIV-a i drugih spolnih bolesti, bolesti koje se prenose krvlju. I što se tiče HIV-a, u Hrvatskoj je situacija vrlo dobra. Znači, broj zaraženih na milijon stanovnika je niži od europskog prosjeka i broj novo zaraženih svake godine se stabilizirao. Ono što je također vrlo pozitivno je u tome da se dosta često uspije virus HIV-a vrlo rano otkriti, što je vrlo bitno, zato jer uz pomoć terapije koje danas postoje se koncentracija virusa može držati na dovoljno niskoj razini, tako da dosta tih koji su oboljeli u Hrvatskoj zapravo nisu zarazni za okolinu. Ono što treba voditi računa je da nakon nekakvog rizičnog ponašanja, bilo da je riječ o dijeljenju intravenoznog pribora ili nezaštićenog seksa, ne može se, znači, ukoliko se testira osoba na HIV, neće se moći otkriti barem 3 mjeseca. Znači, ukoliko se nešto, trebalo bi se testirati nakon 3 mjeseca, a rano otkrivanje je ključno da bi se kasnije moglo to riješiti terapijom. Za sada još nema lijeka ili cjepiva za virus HIV-a, međutim, danas ljudi mogu bez problema normalno živjeti s HIV-om, bez da uopće se treba okolina brinuti oko toga što su oni u njihovoj blizini. Udruga Tera, znači, počela je sa radom u ovome drop-in centru, gdje se radi na principu prihvaćanja ljudi koji dolaze ovdje bez postavljanja određenih zahtjeva, na način da bi se dobilo njihovo povjerenje, njihova suradnja, da bi ih se moglo uključiti u neke druge programe odvikavanja od ovisnosti. Osim ovog prostora drop-ina, Udruga Tera posjeduje i savjetovalište koje djeluje od 2006. godine, gdje je krenulo sa i individualnim, partnerskim i obiteljskim terapijama ovisnika i do danas se razvilo tako da sada imamo i savjetovalište za mlade, tako da ljudi se mogu javiti u naše savjetovalište zbog vrlo različitih problema. Savjetovalište se nalazi na adresi Krešimirova 12C, može se pogledati na našem webu udrugatera.hr, te nam se javiti na broj telefona 337 400.